Nakon ovih otmica djevojčica, Zapad sve oštrije reaguje. Washington je naložio preduzimanje svih mogućih mjera kako bi se pomoglo vladi Nigerije da nađe i oslobodi mlade djevojke. Vjeruje se da su neke od otetih djevojčica prebačene u susjedni Kamerun ili Čad. Već smo poslali tim u Nigeriju. Oni su prihvatili našu pomoć koja se sastoji od vojne snage i agencija koje će pomoći u lociranju otetih djevojčica, te pružiti im pomoć. Ovo je akt čistog zla koji je ujedinio ljude širom svijeta da stanu uz Nigeriju u pronalaženju ove djece i vraćanju njihovim roditeljima. Posljednjih dana nastavljene su otmice djevojčica u dobi od 12 do 15 godina u selu Warabe u državi Borno. Ekstremistička grupa Boko Haram prijeti da će prodati više od 230 djevojčica otetih 14. aprila iz jedne škole. Ja prodajem žene po Allahovom naređenju. To ću raditi sve dok se zemlja ne natopi krvlju nevjernika. Ulice glavnog nigerijskog grada Abudže pune su demonstranata koji traže oslobađanje djevojčica. Želimo da nam se vrate naše djevojčice odmah. Ne zanimaju nas nikakve priče. Dovoljno je da jedna djevojčica bude oteta da ustanu svi roditelji za dobrobit ove djece i narednih generacija.